Poštovani gospodine potpredsjedniče, poštovane kolegice i kolege, još u ožujku prošle godine smo s ove govornice skrenuli pozornost na jednu nevjerojatnu i do tad nezamislivu stvar koja se događa istarskim studentima u Zagrebu. Radi se o tome da se istarske studente iz kluba studenata Mate Balota želi istjerati iz prostora u kojima se klub službeno nalazi već preko 50 godina. Taj klub djeluje kao neprofitna udruga još od 1966. godine na uvijek istoj adresi u Zagrebu, Ilica 13, ali je pred godinu dana obaviješten od strane grada Zagreba, dotadašnjeg zakupodavca, kako je ugovor o korištenju prostora raskinut po sili zakona nakon što se država upisala kao vlasnik predmetnog poslovnog prostora. Predstavnici studentskog kluba su tada održali sastanak s predstavnicima resornog ministarstva na kojem im je obznanjeno da se klub mora iseliti iz prostorija u kojima djeluje. Nakon reakcije saborskih zastupnika iz Istre, kao i same Istarske županije koja je pokazala interes za kupnju predmetnog prostora, situacija se malo stišala, ali se još uvijek nije riješila. Naprotiv, u medijima se prošli tjedan pojavio tekst s novim potencijalnim problemima vezanima za taj prostor. I zato smo morali danas ispred kluba IDS-a ponovno reagirati. Poštovane kolegice i kolege, svi u našoj zemlji govore o tome kako kod mladih moramo vratiti povjerenje u državne institucije. Posebno zbog toga što je baš nepovjerenje u državu i njene institucije jedan od glavnih razloga odlazaka mladih iz zemlje. A državne institucije, čim su postale vlasnik prostora, iz njega žele izbaciti mladu pamet, buduće članove akademske zajednice. Neke buduće Mate Balote ili slične genijalce koje će nam sljedećih desetljeća upravljati raznim segmentima društva u kojem živimo. Ako prije ne otiđu iz Hrvatske, naravno. Kakva je to poruka? Kakva je to poruka osim mladima i svim onim generacijama istarskih studenata u Zagrebu, ali ne samo istarskih, koji su desetljećima zajednički surađivali na stvaranju gospodarskih i društvenih vrijednosti naše zemlje u svom profesionalnom radu, a svoje prve susrete, druženja, upoznavanja doživjeli baš u istarskom, kako ga se u žargonu naziva. Znate, uvijek u društvu, bez obzira na trenutne okolnosti, postoji nešto što nastaje iz ljudske potrebe za druženjem i za stvaranjem dodanih vrijednosti u tom društvu. Nakon godina i desetljeća stvaranja tih vrijednosti, to nešto postane institucija. Ne jedno od onih državnih kojima mlade sve manje vjeruju, nego jedno od onih društvenih koje postanu simbol tog društva. Klub studenata Istre u Zagrebu Mate Balota jedna je od tih društvenih institucija, jedan od simbola Istre, Zagreba i Hrvatske. I kako sada, nakon svega, netko uopće pomišlja seliti jednu takvu instituciju? S obzirom na to da su se pred nekoliko mjeseci dogodile promjene na čelu resornog ministarstva državne imovine, nismo sigurni da li je novi ministar u potpunosti upoznat s ovom situacijom. Stoga pozivamo novog ministra da spriječi iseljavanje kluba istarskih studenata iz prostorija u kojima je posljednjih 50 godina, jer vjerujemo da postoji kvalitetno rješenje za daljnji rad istarskog kluba na istoj adresi. Da li će to učiniti dugogodišnjim zakupom po povlaštenim uvjetima? Da li dodjelom prostora Istarskoj županiji koja bi preuzela upravljanje prostorom treba za to što prije sjesti i dogovoriti se? A ako je pak u državi u silnu neiskorištenu državnu imovinu koju ima i još uvijek je nije stavila u funkciju od izuzetne važnosti prodati baš taj prostor i time spasiti državne financije, onda ga je Istarska županija spremna i kupiti. Hvala lijepo.